1500 kola ujedno i posljednje. Orin će u razmaku od samo tjedan dana snage odmjeriti sa dvije prvoplasirane ekipe Supersport prve nogometne lige. Nakon poraza u gostima kod Rudeša, gost Krimeje ove subote je Vukovar. Ako gledamo samo drugi dio prvenstva, je najbolja momčad u našem rangu natjecanja, pa nadam se da će prikazati oni pravo lice u subotu i da ćemo mi odgovoriti na pravi način. I da će to biti jedna dobra, kvalitetna utakmica u kojoj će moći gledatelji uživati. Orient je u pet utakmica u ovoj godini primio samo dva pogotka. Dio je to igre s kojim su zadovoljni na Krimeji. Neko govori da igramo defanzivno, ja se to baš ne vidim to tako, nego treba se znati da postoje određeni principi u fazi obrane, u fazi napada koji se treba ispoštivati. Naravno, sa fazom kad nemamo loptu sam, ajmo reći, prilično zadovoljni, ako bi to moglo biti isto u nekim segmentima bolje. Ono što muči stručni stožer Crvenih je samo tri pogotka u pet utakmica, od čega jedan iz kaznenog udarca, a jedan s polovice terena iz slobodnog udarca. Posjed imamo, nemamo dovoljno kvalitetno napadanje dubine, nemamo dovoljno kvalitetan ulazak u 16 metara, nemamo dovoljno kvalitetno rješavanje situacija 1 na 1 u tih zadnjih 20 metara, tu moramo svakako biti bolji. S igračke strane sigurno ne nedostaje motiva da pokažu kako se mogu nositi s ekipama s vrha ljestvice. Ono što želim reći je da je glad u ekipi za pobjedom velika i da ćemo napraviti sve da u subotu razveselimo naše navijače koji će se, nadam se, okupiti u velikom broju. Orijent se trenutno nalazi u sredini ljestvice. Pobjeda protiv Vukovara donijela bi im mogućnost da se plasiraju među prvih šest momčadi u oči trećeg dijela prvenstva, što bi im donijelo jedan susret više na domaćem terenu u trećem krugu. Usporedbi sa drugim terenima, znači ako pričamo o samoj podlozi, mislim da je tu puno lakše igrati jer sad dolazi ljepše vrijeme i mislim da će biti jako važno da se pokušamo priključiti u taj gornji dio da uspijemo zaraditi tu utakmicu doma. Utakmica Orijent Vukovar igra se u subotu na Krimeji s početkom u 14 sati.